Moj plan je bio inače da se ne vidimo do početka iduće sezone, međutim, evo, događaju se određene okolnosti u kojima se neke stvari koje uvijek padaju na leđa predsjednicima klubova i neke odluke moraju donositi, tako da smo u petak nakon utakmice sa Istrom, poraza od Istre, u konzultaciji sa članovima izvršnog odbora i osobno sam donio tu odluku i obavijestio trenera da će klub iskoristiti pauzu u ugovoru o prijevremenom raskidu i da načinom zapravo u nekom periodu odaberemo novog trenera. S obzirom da sad već nije tajna da je moja želja već dugo vremena bio Igor Angelovski, iskoristio sam tu priliku da u komunikaciji sa Igorom već u subotu ujutro dogovorim suradnju za klub. Dobar dan, lijepo pozdrav svima. Zahvaljujem se predsjedniku na lijepim rečima i evo, kao što je i sam rekao da već duže vreme su trajali neki razgovori, ali evo, ovo je bio moment da se konačno dogovorimo i ja sam sretan što evo, dolazim u klub kao što je HNK Gorica. Zahvaljujem se na pitanju, tako da čemu baziram? Baziram na ono što sam vidio u proteklih utakmica, gdje je, moram priznat, Gorica, ajmo reći, posebno na zadnji dve dominirala, bar do 70 minuta od utakmice, imala je, pa ajmo reći, duplo više priloženosti od suparnika, i to izrađenih, koji, nažalost, nisu bili realizirani. I mislim da pored ostalo, to je jedan pokazatelj da Gorica ima kvalitet i ono što sam pretpostavio, to sam i vidio na nova dva trenera. Znači, Gorica je jedan spoj od mladih igrača, malo tu su i neki iskusni, ali pretežno mladi koji mislim da imamo snagu, kvalitet ući u borbu, što se kaže, protiv svakog protivnika i imamo probati ostvariti bolje rezultate što sam uvjeren da ćemo ostvariti. A što se tiče osobno za mene što smo pitali, ja imam 46 godina i bez razlike što sam 6 godina bio izbornik, nekako mi je taj klupski posao palio, ajmo reći, onaj svakodnevni rad je i prije izborničkog posla sam radio u klubu, tako da eto, razmišljanja su se poklopila i brzo smo se dogovorili sa gospodinom Črnkom.